Evo, za početak intervjua kratak osvrt na 2016. na proteklu sezonu koja je bila stvarno iznimno odlična. Pa bila je fantastična, bila je čak iznad očekivanja. Mi smo lovili sve trofeje u svim natjecanjima u kojima smo nastupili, međutim teško je bilo za očekivati da baš sve možemo osvojiti. Ali dogodilo se upravo to, to je jedna sezona. Ja se nadam da se može ponoviti, iako je to vrlo, vrlo teško. Kažete da je jako teško ponoviti taj uspjeh. Zašto? Vi ste na klupi Juga, jedno ste to napravili, možete i opet? Mi ćemo se truditi, mi ćemo ići za time da probamo to ponoviti, ali konkurencija je izuzetno velika. Neću reći da se svi zadovolje i da ne žele više osvajati, ali naravno da se promijeni malo glava svima unutar momčadi. Na kraju krajeva svi smo stariji, barem za godinu dana. Natjecanju u Ligi prvaka, konkurencija ove godine još jača od naših glavnih izravnih konkurenata, od Proreka, od Olimpijakosa, od Solnoka, a i od ostalih momčadi. I samim time to već otežava nekakav put da bi se to ponovilo. U domaćem prvenstvu mi smo favoriti i nadam se, za sada smo to sve opravdali, nadam se da ćemo tako i nastaviti. Ali ponavljam, ovo za Europu, tamo je stvarno jedna konkurencija vrlo, vrlo, vrlo velika. Kažem, ponovit ću, favoriti smo u domaćem natjecanju i sve, osim našeg osvajanja naslova prvaka Hrvatske, bilo bi za veliko iznenađenje za sve, a za nas veliko razočarenje. Sljedeća utakmica sa Partizanom, što tamo možemo očekivati? Pa, imamo dve utakmice za redom s Partizanom, jedna u regionalnoj ligi, jedna u Ligi prvaka. Što se tiče regionalne lige, tu smo već skoro osigurali prvo mjesto. Tako da u te utakmice regionalne lige do kraja, znači kroz ova zadnja tri kola, četiri, možemo ulaziti isprobavajući neke stvari u igri, malo se rotirati više, davati priliku mlađima, dok u ovoj Ligi prvaka moramo biti 100% napeti. Mi smo favoriti protiv Partizana. Evo, Vjeko, uvijek si bio poznat kao borac u terenu, u vodi. Da li si ikad razmišljao da će tvoja trenerska karijera ići u ovom smjeru, da ćeš biti jedan od najboljih vaterpolo trenera u Hrvatskoj? Aj, nije baš. Nisam, taj trenerski posao je došao onako neočekivano, slobodno možemo reći. Kad sam krenuo u to, nisam se zanosio, dok sam bio igrač, onda sam imao velike želje, to jest očekivanja da ću osvajati medalje i svašta. Kad sam krenuo u trenere, ne tolike, jer jednostavno išlo samo po sebi. Mislim da je stvar rada, jedne velike količine rada, jer čim uložiš puno rada u nešto s čime se baviš, onda si već napravio onaj osnovni preduvjet za uspjeh. Za sad ide dobro. Ja se nadam da se može nastaviti tako. I povratak Ratka Rudića u hrvatski vaterpolo. To je sigurno velika stvar. Vrlo, vrlo pozitivna stvar za hrvatski vaterpolo, da jedna takva legenda se vrati i da može pomoći hrvatskom vaterpolu, jer on može pomoći na svakom nivou. Trener, čovjek od kojeg sam strahovito puno naučio, jedan od mojih mentora i jedan čovjek koji bi trebao biti još više iskorišten, ne samo u vaterpolu, nego u predavanjima. Hvala puno. Hvala i vama.